Dobar dan svima, kao sportski direktor Futsal kluba Doboj obraćam se. Dosta toga je predsjednik Radoslav Ristić rekao, ja ću samo da kažem da je došlo do promjene na mjestu trenera i ovom prilikom želim da se zahvalim Amaru Omerčiću na dosadašnjoj saradnji i da mu želim uspjeha u budućnosti. Naš novi trener je Đorđe Nikić koji je vodio juniorsku ekipu. Ovom prilikom želim i njemu dobrodošlicu na mjesto seniorske ekipe.